Nogometaši Antinske mladosti pobjednici su Kupa Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-Srijemske. U finalnoj utakmici odigranoj u Antinu pobjedili su Utek Slogu rezultatom 3-1. Strilci za mladost bili su Božić, Šimičić i Anton Andričević iz kazanog udarca, a utješni pogodak za Vukovarce zabio je Spasić. Oba finalista plasirala su se u pretkolo Kupa Hrvatske u sljedećoj natjecateljskoj sezoni.